Dobar dan, dobrodošli u našu virtualnu učionicu na otvorenom. Danas ćemo malo vježbati crtanje osnovnih geometrijskih tijela i poslije ćemo zamisliti kako bi mogli sastaviti životinju iz tih geometrijskih tijela i probat ćemo je nacrtati. Idemo. I crtamo. Prvo je na redu kvadrat. Kvadrat je 2D i sad ćemo preći u 3D. Nacrtat ćemo kocku. Kocku vjerovatno svi znamo već crtati, ali malo ćemo ponoviti. Crtam pravokutnik, pravokutnik je isto 2D. Pravokutnik ćemo produžiti i dobit ćemo kvadar. Kvadar je 3D, znači oblik knjige, oblik cigle. Sad malo vježbamo crtanje ovalnih oblika. Kad god crtamo tako neki oblik, kao gornji rub čaše recimo, uvijek si zamislimo da su na rubovima mali krugovi koje moramo obići s tom crtom. Znači ne radimo ovaj špičasti oblik kao da crtamo oko. Taj oblik nam treba, jer će nam to postati dno našeg stožca. Znači, nacrtamo taj ovalni oblik, nađemo sredinu, barem otprilike, pod pravim kutem malo dignemo tu crtu iz sredine, označimo gdje bi nam bilo dovoljno i spojimo lijevi i desni rub i dobili smo stožac. Sad idemo na valjak. Isto nam treba onakav ovalni oblik, ali nam u biti trebaju dva. Treba nam gornji i donji. Radim dvije crte. Te crte bi trebale biti paralelne, znači usporedne jedna s drugom, i na krajevima stavimo onaj ovalni oblik i dobili smo valjak. Sad radimo nešto drugo. Napravili smo kvadrat, ali kvadrat koji djeluje kao da je onako iskrivljen u prostoru. Nađemo sredinu, povučemo dijagonale. Iz te sredine podignut ćemo pod pravim kutem u odnosu na ovu prvu liniju crtu. Negdje ćemo staviti točkicu da znamo gdje bi nam bio kraj. I iz te točkice ćemo povući linije prema kutevima. I dobili smo piramidu. Ajmo sad probati još jednu verziju piramide. Znači opet joj radim donji dio. I malo ću je napraviti višljom. Osim što piramida može biti više i niža, možemo je ovako malo i potkratiti. Dobit ćemo piramidu koju smo odrezali vrh, mislimo tako. Osim piramide koja ima kvadratnu osnovu, osnova je može biti i trokut. Crtam trokut, isto nađem sredinu, idemo prema gore i taj vrh spajam s kutevima. Dobili smo piramidu. Sad crtam oblik prizme. Prizme obično zaboravimo, ali vidimo da je oblik vrlo zgodan. Evo kad bi recimo pokušavali složiti kuću iz geometrijskih tijela, ovo bi nam bio idealan krov. Za kraj sam ostavio kuglu. Crtam krug, krug je 2D, krug je ploha i tek kad dodam malo sjene, onda možemo reći da je to kugla, jer inače obično gledano krug i kugla su isti. Ajmo sad probati složiti jednostavnu životinju za početak iz geometrijskih tijela. Evo vidimo valjak, još jedan manji valjak, na kraju sam dodao stožac, kuglu, dodao sam dva manja valjka i na kraju svakog valjka manju kuglicu. To bi mogao biti puž kojem fali još pužava kućica. Evo malo dodam sjenu i sad nam ti predmeti djeluju više 3D. Znači uvijek kad dodam malo sjene na bilo koji način da to izvedem, tijela djeluju više trodimenzionalno. Ajmo sad probati složiti malo kompliciraniji primjer životinje, iako vidjet ćemo u principu da to sve ide na isti način. Ja napravio sam kuglu i sad slažem nekoliko valjaka kojima malo onako mijenjam mjesto i evo ovaj zadnji je malo širi prema dnu. Nacrtao sam polovicu kugle, pa sam na to dodao jedan valjak i završio sam s još jednom polovicom kugle. Sad dodajem još malo sitnih valjaka, znači dodajem jedan valjak, pa jednu kuglicu, pa jedan valjak i vidimo, to bi mogli biti noge. Na ovakav način bi mogli napraviti puno životinja. Ja sam u biti razmišljao o žirafi, jer sam napravio malo duži vrat. Sad kad sam dodao sjenu, koliko je to moguće sa flomasterom na bijeloj ploči, sad nam ti predmeti, znači ta tijela, djeluju puno više zaobljene, puno više trodimenzionalno. Pogledamo još nekoliko životinjica za primjer. Ovo bi mogao biti slon. Znamo već, ovo bi mogao biti dinosaur, odnosno T-rex.
Evo još jedna žirafica, ali na papiru. I za kraj nosorog. Na prednjim nogama sam sjenu dodao tako da sam sjenčao. Znači ne vidimo crte, ne vidimo poteze. To je tonska modelacija. Na zadnjim nogama sam u biti oblik dao tako da sam radio grafičku modelaciju. Vidimo da su malo crte vidne na ovom dijelu koji bi trebao biti tamniji. Kad složite životinju, probajte se malo poigrati s sjenama. Na taj način vježbamo tonsku i grafičku modelaciju. Vidjeli smo nekoliko radova za primjer. Izaberite neku životinju po želji i probajte je sastaviti iz geometrijskih tijela, ali izbjegavajmo onako zmijolike oblike, znači zmije, crviće, gliste, jer je to u principu prejednostavno. I znamo već. Pustimo se, budemo kreativni, bit će sve ok. Sretno.